Evo, kako komentirate najnovija rješenja premijera vezano za obnovu, dakle, Branka Bačića, jer to politička poruka? Dakle, ovo je prije svega jedan cirkus. Cirkus jedne vlade koja ne zna što bi napravila kako bi pomogla svojim ljudima. Kako bi pomogla onima čije povjerenstvo dobila da upravlja, da donosi odluke, da provodi politiku. Iskreno, da li je Bačić ili je Paladina, da li je Erlić ili je Tramišak, je potpuno svejedno, ako mi nemamo apsolutno nikakve politike, kako bi s jedne strane pomogli ljudima koji i dalje žive u kontejneru, a s druge strane, kako bi osigurali da se povlači više sredstava iz fondova Europske unije, opet za dizanje standarda hrvatskih građana. Od Plenkovića, koji je odgovoran za sve što se događa u ovoj vladi, nismo čuli niti jednu riječ o tome. Ali smo čuli od njegovih ministara, doduše bivših, da ništa nisu mogli sami poduzeti, jer za to nemaju odrešene ruke. Sada je potpuno jasno da je kočničar svega onoga što se u Hrvatskoj treba pomjeriti na bolje, jedino i isključivo Andrej Plenković. Crno na bijelo je to rečeno. On zaustavlja sve, kao što je svojedobno zaustavio onu zdravstvenu reformu za koju smo, koliko je sad prošlo, 2 godine čuli da čuči u njegovoj ladici. Do dana današnjeg, po tome nije ništa napravljeno. I tako je nebitno. Bačić, Paladina, Erlić, Tramišak. Jedino o čemu ćemo u konačnici govoriti je da je ovaj nosio crne torbe, a da se za ovog drugog, barem po onome što možemo čitati u medijima, vidi da ga već istražuju tijela i Europske unije i Hrvatske, a da još uvijek nije zasio u ministarsku fotelju. E to je realnost HDZ-ove vlade koja hrvatskim građanima neće donijeti apsolutno ništa dobro. Vi dakle ne vjerujete da će Bačić kao neko koji ima stranačku težinu i autoritet, pa i neko iskustvo moći pokrenuti ovaj proces obavezanja ili ga dinamizirati, kako to kažete? Bačić je već jednom bio ministar, kada nije trebalo provoditi proces obnove, nekih godinu i pol, ako me sjećanje ne vara, čega se pozitivnog iz njegovog mandata možemo sjetiti? Ničega. Sada dolazi puno, puno teže okolnosti, a jedan je od onih koji je u Hrvatskom saboru kontinuirano glasao protiv svih onih prijedloga koje smo upućivali kako ubrzati proces obnove. Evo samo jedan primjer. Samo jedan primjer. Dodatna financijska pomoć za samo obnovu ljudima koji sami grade zamjenske kuće. Bio je amandman, glasao je protiv. A danas će to kao trebati provoditi. Ma nema razlike. Andrej Plenković je taj koji je imenovao i Paladinu, i Horvata, i Štromara, i Kuščevića, ako govorimo samo o tom resoru, koji je predložio svih ovih 22 ministara koji će otići iz njegove vlade i njihove prethodnike, a rezultati nula. Rezultati nula. Fondovi Europske unije. Po izvješću revizorskog suda, zadnji smo u Europi. Erlić je bio državni tajnik u tom ministarstvu. Još jednom ponavljam, čitamo u medijima da se već sada provode protiv njega nekakve istražne radnje. Bitno je jedino da su ljudi Plenkoviću potpuno lojalni, a da li su sposobni, korumpirani, njegovi radari to ne primjećuju. Jučer su se požalili gospođu Tramišak i gospodin Paladina nisu imali baš odrešene ruke. Mislite da će sad biti situacija drugačija? Kako je ona definicija gluposti? Raditi jednu te istu stvar cijelo vrijeme i očekivati drugačije rezultate. 22 ministara od kad je Plenković premijer. 7 u ovom mandatu, više nego što je kuća na Baniji obnovljena. A priča je uvijek ista. Rezultata nema. Zašto sad očekivati da bi rezultati došli? Mi ni jučer, ni prekjučer, ni u cijelom ovom cirkusu oko zamjene Paladine i Tramišaka nismo ni od koga iz HDZ-a čuli što će napraviti da se obnova ubrza. Dakle, mi već sada znamo iz Paladininih riječi, a nemamo razloga ne vjerovati, da on prije 2 mjeseca Plenkoviću najavio svoj odlazak. Čitali smo u medijima da je on Plenkoviću prije 2 mjeseca servirao jedan prijedlog kako unaprijediti postupak obnove. Što o tome znamo? Što znamo o njihovim idejama? Što napraviti da obnova ide brže? Pa ovaj se nije usudio doći u Baniju i razgovarati sa ljudima. Nije imao hrabrosti, da ne kažem nečeg drugog. Otići tamo, razgovarati sa ljudima i reći im što će napraviti da osigura da oni mogu dostojanstveno živjeti, da imaju sigurnost, da se neće
i sljedeće godine smrzavati zimi, a kuhati ljeti. Da neće morati po mrkvom mraku ići u to i to i obavljati nuždu. Nema ni jednog odgovora što će se napraviti po tom pitanju. E to je realnost Plenkovićeve vlade. A iz Paladininih i Tramišakinih riječi potpuno jasno je da ministri u ovoj vladi nisu slobodni u odlučivanju da odluke donosi Plenković. On je odgovoran za loše stvari koje se događaju. Osobno. Spomenuli ste hrabrost, jučer smo, ako ste pratili istup ministrice Tramišak, više ministrice Tramišak, vidjeli da je izgovorila neke stvari, imala istup hrabriji nego inače, zapravo u cijelom svom mandatu. Kako gledate na taj njen istup, tu njenu ogorčenost i sve što je izgovorila? Čini mi se da je spomenula onu poznatu frazu u HDZ-u da stranka ne može biti talac jednog čovjeka. Ta je gospođa prije nekih godinu dana govorila o tome da joj se prijetilo. Sjećate se kako je Plenković tada reagirao na to? Dakle, članici njegove vlade, njegovoj ministrici se prijeti, on to omalovažava, on na to odmahuje rukom. Da ona ima i malo dostojanstva, ona bi već tada otišla iz takve vlade. I jasno i glasno rekla što se to dogodilo, a mi bi od državnog odvjetništva čuli što su po tom pitanju napravili. Jer meni nije normalno da se u mojoj državi ministru može prijetiti zbog obavljanja posla koji ide u njegovu službenu dužnost, a da nadležna tijela na to ne reagiraju. Da premijer na to odmahuje rukom. Ako se ne varam, spominjalo se da je njegov savjetnik bio taj koji je prenio prijetnje. Jel tako? To se spominjalo. Godinu dana kasnije mi nemamo odgovor. Pa je li normalno da se članu vlade može prijetiti, a da na to nema reakcije? Niti od premijera, niti od nadležnih tijela koje bi to trebala istražiti. I ona sad govori nekakvom... Mislite li bi da je to onda razlog i njene smjene? Je li vam jasno zašto baš ona odlazi sada? S obzirom da nije jasno nikome od onih koji su imali prilike čuti o to od Plenkovića, a danas ne žele o tome govoriti otvoreno, ali u kuloarima puštaju svakome koji ih želi saslušati, da nikome nije objasnio zašto ju želi smijeniti, onda je potpuno jasno da je jedini razlog za to pitanje lojalnosti. Jer vidimo i u slučaju Bačića i Erlića da crne torbe i istrage nisu sporne. Vidimo u slučaju mnogih drugih, pa evo i tog Paladina nesretnog. Kad smo prije 10 mjeseci ukazivali na njegovu nesposobnost, na njegovu upetljanost u nekakve mutne poslove, ništa to nije bilo bitno. Šta je bitno? Jedino isključivo lojalnost. Traži se poslušnost, traži se lojalnost, traži se osobe koje će i dalje pristati na to da imaju zavezane ruke, da ne traže ništa, da ne rade ništa, da sjede u ministarskoj fotelji i to si mogu kao recku biografiju navesti ili u gorim slučajevima tu poziciju iskoristiti da se dodatno obogate, pa će i oni završiti sutra ili preksutra kao Horvat, Aladrović, Tolušić, Žalac, Kuščević i svi drugi kojih se ne mogu niti sjetiti koliko ih ima protiv kojih se u ovom trenutku vode kazneni postupci.